Dobar večer, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Evo što izdvajamo. Obilježena 29. obljetnica osnutka zbornog područja Hrvatskog vijeća obrane Vitez. Na mjestu gdje su pronađeni posmrtni ostaci četvorice bugojanskih Hrvata, u planu izgradnja džamije koja bi nosila ime po Aliji Izetbegoviću. Hrvati se usprotivili sve dok se ne pronađu ostaci preostalih 15 logoraša. 711 novozaraženih u protekla 24 sata, preminulo 17 pacijenata. Unatoč pandemiji smanjio se broj radnika na crno u Herceg-Bosanskoj županiji. Instaliranjem ergometrijskog aparata uz ranije nabavljeni ultrazvuk i holter EKG, Kiseljački dom zdravlja zaokružio neinvazivni pristup svakom pacijentu. 29. obljetnica osnivanja zbornog područja HVO-a Vitez svečano je obilježena svetom isom zadušnicom za sve poginule i umrle pripadnike postrojbi, te polaganjem svijeća i paljenjem svijeća uz spomen obilježje podignuto ispred zgrade općine. Zbog pandemije izostala je svečana akademija, a udruga nositelja ratnih odličija HVO-a Središnje Bosne kao organizator događaja nije odustala od namjere odavanja počasti svim poginulim hrvatskim braniteljima u Domovinskom ratu. Utemeljenje zbornog područja Vitez Hrvatskog vijeća obrane 27. veljače 1992. po mnogim stručnim ocjenama bio je jedan od presudnih trenutaka za ostanak i opstanak Hrvata u Središnjoj Bosni, za obranu doma i zavičaja. Na samom početku je to bila operativna zona Središnje Bosne, a zapovjedna mjesta su bila u Uskoplju, Travniku i Vitezu. Najduži prije zapovjedanje zbornih područja Vitez je bio general Blaškić, koji je zapovjedao i, evo, možemo reći slobodno, u najkritičnijim vremenima za Hrvate Središnje Bosne i u Središnjoj Bosni, ali organizacijski su bile i operativne grupe. Imali smo operativnu grupu Ževče 93. godine, operativnu grupu Kiseljak, zbog poznatih razloga, enklava, presjecanja cjelokupnog prostora Središnje Bosne od strane snaga armije Bosne i Hercegovine. Sve je to rezultiralo i ustrojem 3. gardijske brigade Jastrebovi 1994. godine. Jedne profesionalne postrojbe, manevarske brigade, koja je dala svoj doprinos, naravno, u sve postrojbe domobranske pukovnije i postrožene postrojbe zbornog područja Vitez, oslobađanju Hrvatske države, oslobađanju sjeverozapadne Bosne, deblokadom Bihaća. I u konačnici, jeli, rezultiralo je krajem rata Daytonski mirovni sporazum. Pa evo, prije svega da čestitam 29. obljetnicu zbornog područja Viteza. Emocije se vraćaju od 91. pa do 95. svi ti sukobi, stradanja. Nažalost, ovdje Središnja Bosna od Jajca, Kiseljaka, Funjce, pa tamo Žepča, Zeničko-Dobojske županije. Stradanja su bila velika, pogotovo ovaj ovdje prostor koji su bili iscjepkani od kiseljačke enklave, žepačke, srednjobosanske. Emocije su takve, je ponos na ta vremena bez obzira što su ona bolna. Bez obzira. Tako da, mislim, teško je nakon ovih svih godina neki stvari jednostavno se dotaći toga nepravde oko onoga svega što je učinjeno ovdje nad hrvatskim narodom. Svima je danas bila čast i ponos sjetiti se Domovinskog rata, tih vremena, a i utemeljenja zbornog područja Vitez Hrvatskog vijeća obrane. Pa naravno, uvijek je ujedno i tuga, ali isto tako i ponos da smo poznavali mnoge ljude koji su u okviru zbornog područja koje je doprinijelo da se obranimo u Središnjoj Bosni, poginuli ili umrli nakon rata. Danas se prisjećamo prvenstveno njih, ali isto tako prisjećamo se i značaja utemeljenja zbornog područja koje je omogućilo da u Središnjoj Bosni, okruženi višestruko brojnijim neprijateljem, ostane na ovim prostorima, i to nam je danas i obveza dolazeći na ovo mjesto da ponovo potvrdimo naše opredjeljenje na ovom prostoru, da čuvamo naše korijene, naš dom, da ga izgrađujemo na najbolji mogući način, kako su svi oni koji su krenuli u obranu ovih prostora želi da bude. Poginulim pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane zbornog područja Vitez počast je odao i veleposlanik Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini. Znači, evo, zadovoljstvo mi je, čast mi je da sam danas ovdje, da obilježimo stradanje Hrvata Središnje Bosne i pripadnika zbornog područja Vitez.
zajedno sa dužnosnicima hrvatskim iz Viteza, iz županije Srednja Bosna, sa generalima, sa pripadnicima braniteljskih udruga. Kako je prigodom proslave 25. obljetnice rekao jedan od zapovjednika, general Filip Filipović, zborno područje Vitez Hrvatskog vijeća obrane je svetinja Hrvatima Središnje Bosne, jer njih 80.000 je srcem, umom, snagom, molitvom, kako je tko mogao, sudjelovao u obrani doma i pradjedovske zemlje. Nakon što se pojavila informacija kako će se na Rostovu graditi džamija, toj ideji usprotivili su se Hrvati sve dok se ne pronađu posmrtni ostaci preostalih 15 bugojanskih logoraša. Sporan im je i naziv s obzirom na plan da se objekte nazove po Aliji Izetbegoviću. Predstavnici udruga iz Domovinskog rata Bugojna naglašavaju kako je to neprimjereno iz više razloga i da vrijeđa sve hrvatske žrtve. Glavni razlog protivljenju izgradnje leži u činjenici da bi Rostovo moglo kriti tijela preostalih hrvatskih logoraša za kojima se traga gotovo 28 godina, piše Večernji list. Nakon što su prošloga ljeta na Rostovu, nakon 27 godina potrage, pronađena tijela 4 od 19 hrvatskih logoraša koji su iz logora armije BiH odvedeni u ljeto i jesen 93. te ubijeni na posebno okrutan način, sumnjamo da bi ova lokacija mogla kriti posmrtne ostatke i preostalih 15 naših logoraša, stoji u zajedničkom priopćenju koordinacija udruga proisteklih iz Domovinskog rata Hrvatskog vijeća obrane Herceg Bosne Bugojno. Dok se te sumnje ne istraže do kraja, smatramo kako bi se svaka gradnja na ovome području trebala pomno razmotriti kako se ne bi dogodilo da tijela nestalih ostanu zauvijek skrivena, navodi se u reakciji. Nazvati vjerski objekt po Aliji Izetbegoviću, naglašavaju predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata Bugojna, neprimjereno je iz više razloga i vrijeđa hrvatske žrtve. Posvetiti vjerski objekt čovjeku koji je bio prvi u lancu političke i vojne odgovornosti postrojbi odgovornih za zločine Bošnjačke armije BiH i odreda El Mudžahid, vrijeđanje je hrvatskih žrtava, prije svih obitelji nestalih logoraša kojima bošnjački politički dužnosnici već 28 godina uskraćuju pravo na istinu i dostojan pokop najmilijih, poručuju predstavnici pet udruga proisteklih iz Domovinskog rata Hrvatskog vijeća obrane Herceg Bosne Bugojna. U ponedjeljak 1. ožujka obilježava se Dan neovisnosti Bosne i Hercegovine. Jedan je to u nizu od državnih praznika koji se ne slavi na području cijele zemlje, a zašto ga ne obilježava Republika Srpska, objasnio je Milorad Dodik. Republika Srpska je formirana 9. januara sa zahtjevom da bude nezavisna 1992. godine, a onda u pregovaračkom međunarodnom procesu pristali smo da imamo visok stepen autonomije u okviru Bosne i Hercegovine. I od strane visokog predstavnika koji je podržala Amerika i Europa, mi smo prevareni, godinama tlačeni i godinama ponižavani, otimajući naša prava, autonomno pravo Bosne i Hercegovine. Mi ne možemo da vidimo ni visokog predstavnika, ni Bosne i Hercegovine, upravo zato što niko od njih nije ni pokušao da nam to približi kao dobro. Dakle, Bosna i Hercegovina za nas je neprijateljska stvar. To je tako. I čim pomenete Bosne i Hercegovine, mene. Ja mislim da je to ide juriša neki neprijatelj koji hoće opet nešto da uzme Republiku Srpsku. Zašto je to tako? Nek se upitaju oni koji provode globalne politike. Dakle, imali smo međunarodni ugovor, on je trebao da bude proveden. Nije proveden, kršen je. Mi ukazujemo na kršenja i niko ne želi da razgovara na tu temu. Bosna i Hercegovina je nakaradna u svemu. Nikakve koriste nema. Sami imamo problem. Kao taj Ustavni sud, zamislite. Po kom kriteriju to može biti, nije izašao jedan narod, nije bilo, kažemo danas da to nije, oni to kažu da jeste. 9. januara dolazi visoki predstavnik na obilježavanje 9. januara, 9. januar ne možete da promijenite jer je bila skupština donešena odluka, on kaže to nije praznik i tako, jest praznik, a ovo nije, tako da ćemo nastaviti dalje isto. Na posljednjoj sjednici općinskog vijeća Kiseljaka usvojena je odluka o upotrebi imena ove općine. Njome će se definirati prava i obveze za pravne i fizičke osobe koji će biti dužni plaćati godišnju naknadu. To se neće odnositi na javna poduzeća i druge pravne osobe čiji je utemeljitelj općina, a koje obavljaju djelatnosti od posebnog društvenog interesa. Odluka je još u formi nacrta, a izazvala je popriličan interes javnosti.
Javnost je, ne samo u Kiseljaku, najviše zainteresirala odluka općinskog vijeća o korištenju naziva općine grada Kiseljak za fizičke i pravne osobe. Kako i zašto? To je definirano zakonom o gospodarskim društvima, odnosno udrugama i fundacijama. Pri čemu je nedvojbeno se u zakonu, odnosno o zakonu koji regulira tu problematiku u udrugama i fundacijama, mora tražiti suglasnost općinskog načelnika za korištenje imena naseljenog mjesta, odnosno ovoga općine. To do sada nije bilo regulirano. Pogotovo kad se ime koristi u komercijalne svrhe. A evo, vi znate da smo mi imali ovoga problema vezano za otpuštanje radnika u poduzeću Sarajevski Kiseljak i to je bio jedan od povoda da između ostalog reguliramo i tu problematiku. Može li se shvatiti kako je to odgovor na potez Sarajevskog Kiseljaka koji je otpustio 22 radnika, a najavljivao je i puno veći broj radnika koji će ostati bez posla? Oštro je reagirao načelnik općine Kiseljak, o čemu smo već izvijestili. Sama odluka o korištenju imena Kiseljak u nazivu tvrtke, udruge, fundacije ne znači nužno da evo, mi želimo uvesti nekakvu represivnu mjeru kada je u pitanju evo, konkretno Sarajevskih Kiseljak. Ne, nijukom slučaju mi želimo regulirati tu oblast i za u buduće. Jer često puta nam se zna desiti da evo, nadležno ministarstvo pravosuđa i uprave traži od općinskog načelnika, odnosno općine, suglasnost za korištenje imena Kiseljak u samoj registraciji. Gledajte, evo, recimo, mi smo se povodili odlukom koju primjenjuje grad Sarajevo kad je u pitanju korištenje imena grada Sarajeva u nazivu poduzeća, ustanove, obrta i tako dalje. Evo, to je to. Uglavnom, bit je samo oni koji koriste u komercijalne svrhe ime naseljenog mjesta, evo da se to ga naplaćuje. Ovo je odluka u nacrtu. Na sjednici je među ostalima i donesena odluka kako će svi studenti koji su se prijavili, a ispunjavaju uvjete, dobiti stipendiju. Prijavilo se 209 studenata stipendiju. Ono što mi predvijeli u proračun općine Kiseljak za 2021. godinu nije dostatno. Zaključkom je ovoga odlučeno da se iznađu dodatna financijska sredstva tako da svi studenti koji ispunjavaju uvjete iz natječaja dobiju stipendiju. Tako da se ne donosi bilo kakva odluka, ne pravi rang lista tko može, odnosno tko ne može dobiti. Svi oni koji ispunjavaju uvjete da dobiju općinsku stipendiju, a druga je tiče se potresom porušenih područja u Banovini, da se vijećnici odreknu, oni koji to žele, naravno, jednog novčanog iznosa koji će biti usmjeren putem Crvenog križa za pomoć potresom oštećenim objektima u Banovini, odnosno Republici Hrvatskoj. Općinsko vijeće Kiseljak je zatražilo od nadležnih inspekcija kao i od policijske postaje Kiseljak da dostave cjelovitu informaciju o poduzetim aktivnostima na praćenju primjene odluke o radnom vremenu prodajnih i ugostiteljskih objekata, obrta i srodnih djelatnosti. Danas je u našoj zemlji potvrđeno 711 novih slučajeva zaraze, a preminulo je 17 osoba. Ono što zabrinjava je visok postotak zaraženih u odnosu na broj testiranih, njih čak 26%. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije prijavljeno je 1689 uzoraka, od kojih je 510 pozitivno na koronavirus. Novi slučajevi registrirani su u svim županijama Federacije, a Zavodu za javno zdravstvo prijavljeno je 10 smrtnih ishoda. Od 971. testiranog laboratorijskog uzorka u Republici Srpskoj, zaraza je potvrđena kod 192 osobe. Najviše zaraženih je iz Banja Luke, njih 50. Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 6 smrtnih slučajeva. U distriktu Brčko zabilježeno je 9 novih slučajeva zaraze od 38 testiranih osoba. Preminuo je jedan pacijent. Kako je ovoga tjedna na sjednici vlade Hercegovačko-neretvanske županije, jedna od odluka bila i ona o premještanju sjedišta Ministarstva branitelja iz Mostara na obližnju Bunu, pojavili su se upiti zbog čega takav potez. Ovu odluku i ostale aktualnosti ispred ministarstva prokomentirao je ministar Oliver Soldo.
Na nezadovoljstvo dijela političara u skupštini nekih braniteljskih udruga na preseljenje na prostor Bune, to jest Mostarsko predgrađe, ministar kaže kako je takva odluka opravdana iz više razloga, od financijske uštede do lošeg prostornog rješenja trenutne lokacije u dijelu grada zvanom Cernica. Naime, mi sa populacijom braniteljskom kojom radimo, stradalnička populacija, ratni vojni invalidi ne mogu pristupiti na normalan način zgradi iz dva razloga. Prvi je što je parking uvijek prenapučen, pa i ja kao ministar često ne mogu doći do svog ureda i normalno parkirati, a branitelji moraju parkirati puno dalje i onda ako su još teži invalidi, onda im je pristup zgradi gotovo nemoguće. I ja već duže vrijeme, pa gotovo 4-5 godina radim na tome da se taj problem riješi zajedno sa zakupodavcem i ostalim ovdje, ja ću reći sustanarima, tu je federalna televizija, BH televizija, N1 televizija, tu je statistika u istom dvorištu i mi smo prošle godine u prvom mjesecu održali jedan radni sastanak gdje smo zaključili da žurno moramo riješiti dvorište i parking kako bi sve institucije koje ovdje rade i obitavaju dobili jedan dignitet i dostojanstvo. Na dopise u gradsku upravu da se za trenutni parking pronađe drugo urbanističko rješenje nije bilo odgovora, a na pitanje hoće li Buna biti predaleko, ministar kaže da je ovo samo privremeno rješenje do selidbe cijele vlade u zgradu bivšeg hotela Ero, te kako se ova lokacija pokazala optimalno. Znači, branitelji sva svoja prava mogu ostvariti putem zahtjeva poštom, jedan dio prava ostvaruju putem zahtjeva preko općinskih službi za branitelje, a oni imaju obavezu samo doći po onom osobnom interesu kad im treba nešto pojasniti, to je na pravnu pomoć, ili imaju potrebu doći na sastanak kod ministra ili kod nekoga od djelatnika. Znači, takvi posjeta je ispod 5% u odnosu na predmete koje mi riješimo. Tako da svi branitelji koji budu imali potrebu za takvim posjetama imaće adekvatan prostor za parking i imaće adekvatan pristup zgradi. I moram naglasiti da je moje opredjeljenje za takvo preseljenje bilo iz razloga što idemo iz privatne imovine u javnu imovinu, znači idemo u imovinu grada Mostara i što će mi kirija više nego 3 puta biti manja. Znači, ja ne mogu sad iz poslovnih razloga vama ovdje iznijeti podatak o kiriji, ali više nego 3 puta će biti manja kirija i tu ja u potpunosti zadovoljavam sve interese javne sa preseljenjem. Pored spomenute teme preseljenja, u ministarstvu se za tekuću godinu uz već postojeća prava poput pomoći zapošljavanja djece određenih braniteljskih kategorija, priprema za branitelje i bolja medicinska skrb. Sukladno pandemijskoj situaciji mi ćemo razviti programe za preventivne preglede branitelja koji su prebolovali koronu sa posebnim naglaskom na njihovo mentalno zdravlje. Idemo ove godine svakako u nabavku 10 invalidskih kolica za branitelje najteže ratne vojne invalide koji će ta kolica dobiti po individualnoj mjeri. Znači, isporučitelji kolica koji na natječaju budu određeni morat će svaka kolica izraditi po mjeri branitelja koji to kolica koristi. Idemo i dalje sa banjsko-klimatskim liječenjem, nabavkom. Također, ako pandemija koronavirusa ne uhvati novi zamah, u lipnju se priprema i novo izdanje sajma proizvoda braniteljskih zadruga. Iza uprave za inspekcijske poslove Herceg-Bosanske županije godina je puna izazova, ali svakako i dobrih rezultata. Širok je spektar djelatnosti koje pokriva, ali svakako jedna od pozitivnih vijesti je ta da je u ovoj županiji smanjen broj radnika na crno. Uprava za inspekcijske poslove Herceg-Bosanske županije u prošloj godini imala je više od 1500 inspekcijskih nadzora iz svoje domene. Osim aktivnosti predviđenih godišnjim planom zbog koronavirusa, prioritet je bio na kontroli poštivanja mjera kriznih stožera, pa je čak 300 inspekcijskih nadzora obavila sanitarna inspekcija. Tako je Uprava za inspekcijske poslove putem svojih raspolagajućim kadrom i sredstvima se dala u prioritetima sprečavanja, odnosno zaštite stanovništva zaraznih bolesti, odnosno sprečavanja i nadziranja mjera i preporuka od strane kriznih stožera svih razina u sprečavanju pandemije izazvane COVID-19. Znači, to nam je bio prioritet u prošloj godini, što ne znači da smo stavili u drugi plan. Jesmo stavili u drugi plan, a ne u nikom mjeri koliko je zahtijevala situacija po pitanju pandemije, posebno u travnju i svibnju mjesecu
koje je počelo, kad je počelo stanje nesreći. Bez obzira na nedostatak kadra, naš sugovornik ističe kako se uspješno nose s izazovima koji su pred njima. Također, velik broj građana obrati im se sa zahtjevima za inspekcijskom kontrolom. Puno oblasti zastupljeno, ali najčešće znači povreda prava iz radnih odnosa, ali tu ne treba zanemariti i kršenje propisa iz aspekta prometa roba i usluga. Posla za tržnu inspekciju isto je bilo puno i u prošloj godini kao i proteklih godina. Zbog koronavirusa vlada federacije u prošloj godini donijela je i odluku o zabrani poskupljenja osnovnih životnih namirnica. Dok je bila na snazi, ova odluka u domeni županijske inspekcije bila je uspješno provedena, ali odmah po prestanku važenja odluke cijena namirnica u županiji su rasle. Naredba vlade federacije o poštivanju cijena zatečenih za veljaču 2020. godine koje smo mi proveli, mislim dosljedno, a ovim putem bi istakao i suradnju subjekata koji su poslovali sa hranom, koji su se solidarizirali i nisu ni podizali cijene po našim upozorenjima, vjerojatno nisu ni imali namjeru, nisam primijetio neke posebne odstupanja kontrolom tih cijena, kao i cijena nafte i naftnih derivata koji smo kontrolirali. Tu su čak subjekti s nama surađivali, pa smo i pravili odgovarajuće kalkulacije da bi ostali u granicama dozvoljenih odstupanja. I po prestanku ovih mjera nakon 2-3 mjeseca ona je povučena kao i cijene nafte i naftnih derivata. Oni se sad slobodno formiraju i to bi naši ljudi trebali čuti da sad nema nekih ograničenja, ali ima uputstvo federalne vlade koja predlaže da županijske vlade sukladno svojim nadležnostima donesu ograničenja marže živežnih namirnica. Cijene su rasle, tu smo svjedoci i statističkim izvješćima, cijene su rasle, a ograničenja nema. Po zakonu kontroli cijena, cijene na tržištu federacije se formiraju slobodno, pa između ostalog i ove namirnice egzistencijalne za ljudski život. Također, jedna od stavki često spominjana je i rad na crno. Iz ove ustanove ističu kako se broj radnika bez važećih prijava i ugovora o radu smanjio. Gledajući izvješća inspektora rada kao i tržišnih inspektora, nije bilo previše rada. Sad bilo je pojedinačnih slučajeva koji su sankcionirani, naravno zabranjivani dok ne riješi te probleme koje ima. Premda, kako kažu, u vrijeme pandemije i broj zaposlenih se smanjio, ali svakako ističu da je situacija po ovom pitanju zadovoljavajuća, što je svakako dobra vijest s obzirom da je rad na crno jedan od problema s kojim se inspekcije s područja ove županije, ali i cijele države, susreću već duže vrijeme. Podizanje kvalitete usluga i skrbi o pacijentima na višu razinu jedna je od temeljnih zadaća menadžmenta Doma zdravlja u Kiseljaku. I dok radovi na izgradnji nove zgrade Doma zdravlja polako napreduju, u postojećoj se instaliraju novi dijagnostički uređaji. Bolesti srca i krvnih žila ili kardiovaskularne bolesti vodeći su uzroci smrti i invalidnosti širom svijeta. Upravo je to razlog posebne brige o kardiološkim uslugama koje Dom zdravlja u Kiseljaku pruža svojim pacijentima. Instaliranjem ergometrijskog aparata uz ranije nabavljeni ultrazvuk i holter EKG za okruženje neinvazivni pristup pacijentu. Kao što vidite, i ove godine nastavimo, zaokružili smo jednu kardiološku cjelinu. Krajem prošle godine smo već uradili digitalizaciju rengen aparata i mamografa, a evo za malo ću vam i predstaviti novi biokemijski analizator nove serije, tako da evo nastavimo da u što kraćem vremenu pripremajući se ulazak u novu zgradu Doma zdravlja, ja se iskreno nadam možda krajem ili eventualno početkom naredne godine, da uđemo sa novim tehnologijama. Internističke preglede pacijenti u Kiseljačkom domu zdravlja mogu napraviti svaki dan, zahvaljujući ugovoru kojeg ta ustanova ima s bolnicom za bolesti srca u Sarajevu. Jedanput jedno dolazi kardiolog. Pacijenti, kako je kazano, koji budu trebali zdravstvene usluge Centra za srce pri općoj bolnici u Sarajevu, moći će ih ostvariti uz odobrenje Županijskog zavoda zdravstvenog osiguranja. Pacijent sad u Domu zdravlja u Kiseljaku može napraviti osnovni kardiološki pregled i uraditi pretrage koje su mu indicirane. Znači, od ehokardiografskog pregleda, odnosno ultrazvuka srca, pa potom možemo verificirati eventualne poremećaje ritma sa 24-satnim holterom EKG-a, gdje pacijent u kućnim uslovima nosi snimač svog EKG-a, odnosno svog ritma, koji mi potom analiziramo. A isto tako, evo, od danas imamo i mogućnost testa opterećenja srca, odnosno pacijenta postavimo na traku za ergometriju,
pratimo promjene ritma prema samom stepenu opterećenja kojem je pacijent izložen i pratimo da li postoje znaci ishemije ili nekog poremećaja ritma i slično. Navedene kardiološke pretrage prevazilaze usluge primarne zdravstvene zaštite, stoga će se one morati naplaćivati. Ićemo minimalno sa cijenama, ipak ovo prevazilazi zahtjeve primarne zdravstvene zaštite, tako nažalost morat ćemo i naplaćivati. To toliko tek da pokrijemo svoje troškove, a preventivno nadjelujemo na zdravlje naših pacijenata. Unatoč koroni u Kiseljačkom domu zdravlja, kako su nam kazali, nisu zapostavljeni internistički pregledi pacijenata. Znači, bez obzira na svu nastalu situaciju, nastali smo maksimalno da našim pacijentima pružimo zdravstvenu zaštitu koja je neophodna za njih bila. Novi aparat, biokemijski analizator, stigao je i u tamošnji laboratorij. Omogućit će nove krvne pretrage. Nove pretrage ćemo početi raditi početkom idućeg mjeseca, nadamo se. Znači, dobit ćemo novi tumor markere, dobit ćemo novi minerale koje do sad nismo radili i dobit ćemo neke kardiološke pretrage koje također nismo do sad radili, nismo imali mogućnost na starom analizatoru. Podsjetimo, u Kiseljaku se na 4700 četvornih metara gradi nova zgrada Doma zdravlja i trebala bi zadovoljavati potrebe ne samo Kiseljačana. Mostarski park Zrinjevac, stotine ljudi koji su uživali u suncu. Početkom ovog mjeseca zasjao je u novome ruhu, a evo što je danas zabilježila naša ekipa. Gužva na spravama, pa čak i čekanje u redovima i dječji smijeh najbolje pokazuju kako im se sviđa novo ruho parka Zrinjevca. Pa meni se najviše sviđa ove nove sprave, kako se novo, a pjesak mi se isto sviđa. Koje ti se sprave najviše sviđaju? Pa one za velike, mislim sve. Ljulja. Jeste li se ljuljala? Da. Ko te je ljuljao? Mama. Da igram lopte, da se ljuljam i da spuštam kroz tobogan. Jel ti ovo sve super, ovo što su napravili ovdje? Da. Jeste i baš je lijepo i drago mi je što su stavili nove sprave u ovaj park. Činjenica je da djeci ne treba puno za smijeh i igru, dok su neki roditelji zadovoljni novim spravama, drugi pak smatraju da je moglo bolje. Nešto novo su napravili čak i za manju djecu, tako da je u redu ono sad. Je li sigurno? Pa ne znam, možda. Ne bi znao reći. Vi mislite da može ipak bolje? Može ipak bolje, da. Puno bolje. Je li siguran za djecu? Mislim da jeste, sve je novo, jako je, nekako i dizajnom je modernije i ljepše i mislim da će svi biti zadovoljni. Sviđa mi se, evo, došla sam malo sa unukom Tigras, super je. Je li siguran, što vi mislite? Pa jeste, samo malo ovdje ove stopala vaša su, barem manja ova djeca ne mogu, ali inače je dobro, je sve super. Dobro je, kako god, najbolje ide. U svemu, ja se nadam da će biti bolji život. Iako su u prosincu prošle godine punom parom krenuli radovi na otklanjanju starih i dotrajalih sprava za igranje, s početkom godine i radovi su stali, tako da su djeca bila uskraćena za igru u ovom parku gotovo 2 mjeseca. Smo planirali već duže vrijeme, evo sad je došlo do realizacije, koju smo predvidjeli da evo, možda je trebalo i ranije završiti, ali evo, vremenske neprilike nam nisu dale da tempo radova da bude koji smo zamislili. Radove financira grad Mostar, a tačna vrijednost radova je 25.693,20 konutnih maraka sa PDV-om. Bilo kako bilo, činjenica je da svi uživaju jer je stari mobilijar bio opasan i po život jer je dotrajao. Sada za svako dijete ima ponešto jer je igraona prilagođena svim dobnim skupinama. 3 posebne cjeline za ove dječje igraone koje smo predvidjeli da podijelimo u 3 starosne grupe za djecu do 3 godine, 3+ i 5+ godina gdje su isprave prilagođene za taj uzrast. U parku doista sve izgleda prelijepo, osim fontane koja već godinama ne radi i čeka bolje dane. Vlasnici pasa moraju shvatiti da je zabranjeno ovim parkom šetati svoje kućne ljubimce, što potvrđuju i table s oznakama. Park je svim ljudima na raspolaganju koji žele slobodne trenutke provesti ovdje. Na nama je da ga čuvamo.
Nakon duge pauze nastavljena je nogometna Premier Liga. U prvom susretu dana radnici Velež odigrali su bez pogodaka, a Mostarci su više od 30 minuta igrali s igrače manje, nakon što je u 58. minuti drugi žuti karton dobio Dino Hasanović. Borac je svladao Olimpika 2:0, dok je u tijeku susret u Mostaru između Zrinskog i Krupe. A u okviru 15. kola Premier Lige u futsalu u Mostaru je odigran gradski derbi između Zrinskog i ekipe Mostar Stari Grad. Gosti su uvjerljivo slavili rezultatom 10:1. Rezultat nije baš onakav kako smo i očekivali. Nismo očekivali da će biti tolika razlika, ali maksimalno smo se spremali za ovu utakmicu, poučeni iskustvom iz prvog dela sezone gdje smo ušli bez motiva, sa manje motiva, za razliku od protivnika koji je bio silno motivisan, pa smo imali problem rezultatski. Ne toliko u igri, ali na kraju ispostavilo se bilo dva gola, mogu čak jedan gol razlike. Danas smo malo drugačije pristupili utakmici. Prvo poluvrijeme bilo dosta korektan rezultat 2:0. Bio nam je neka sigurnost da je to okej, otvorili smo drugo poluvrijeme dosta dobro i onda je to i neki mlađi igrači su dobili šansu obzirom da reprezentacija već od sutra ima okupljanje. Pokušao sam te reprezentativce da se malo i odmore, manje minute da imaju oni koji generalno više igraju kod nas, tako da mora budemo zadovoljni. Znači, uspjeli smo i ubedljiva pobjeda i igrali su svi igrači rasterećeno, smo odigrali cijelu utakmicu, tako da moramo budemo zadovoljni s ovim. Čestitke Starom Gradu, stvarno zasluženo je pobjeda, ne znam šta reći poslije ovakvog rezultata, jel? Oni su neprikosnoveni ove godine, imaju možda jedan taj kiks i to što su kiksali ove godine. Da smo mi se mogli nadati nečemu, trebalo je sve se okrenuti na našu stranu, da nama sve uđe, da naš golman bude na visini zadatka, ali bez obzira na to, oni su dali sve u ovom trenutku što mogu i ja mogu samo svojim momcima čestitati na pruženoj borbi. Iako rezultat govori to što govori, ne vjerujem da je realan i doslovno, znači sve je završilo na našoj mreži što je trebalo i što nije trebalo, ali momci su izborili do kraja, odradili utakmicu do kraja i to je ono što mogu čestitati. Gledali ste Dnevnik televizije Herceg Bosne. Ugodan ostatak večeri.